astrálna atmosféra je ispunjena astrálnim tijelima, stvorenim kako kretanjem astrala, tako i uticajem duhova i volje na njega. Astralni svijet je mjesto stanovanja mnogih različitih bića, obično nevidljivi u fizičkom svijetu. On je provodnik i posrednik između duhovnog svijeta i materijalnog svijeta. Informacija i energije astralne ravni se koriste za čarolije, rituale i druge magijske manipulacije. Astralna energija je u stalnom kružnom kretanju. Imajte na umu da se astralni vrtlog i neka astralna bića mogu stvoriti kroz našu maštu, budući da su naše misli, strasti i emocije također dio astralnog svijeta. Jasne i precizne misli imaju svoje oblike i jasne konture, a nesvjesne su slabe i nejasne. Snažne misli i živa mašta stvaraju vibracije. Tako misli bez zemaljskog izraza prelaze iz jednog uma u drugi. Šta više, onaj ko zrači moć misli može ju uputiti bilo kome. Zavisi od snage njegove volje i duha. Psihički talasi u svemiru zemlje vibriraju poput radio talasa zajedno sa energijom cijele planete. Poznavanje astralnog svijeta i njegovih stanovnika bit će snažan poticaj za ispravno razmišljanje i povećanu odgovornost za svoje misli, osjećaje i želje. U astralu postoje različita bića, kao i entiteti, pa da krenemo prvo sa bićima. U astralu postoje elementali ili duhovi prirode, astroidi, to jeste ljudske misli, slike i želje, astralni stereotipi. To su otisci radnji i pojava. Egregori, duhovi ljudskih društava. Larve su stvorenja stvorena čovjekovim strastima. Ljudi koji su na neko vrijeme napustili fizičko tijelo u astrozomu, eksteriorizacija. Elementari, duhovi mrtvi, sastavljeni od duha, duše i astrozoma. Nirmanakaji, adepti dobrih ili zli, čija su tijela mrtva, ali koji su naučili da žive u eteričnim ličnostima, u astralnom prostoru. I još mnoga druga. Pa ako vas zanima da obradim svaku biće pojedinačno, onda mi pišite dole u komentarima. I ako se još niste subscribe-ovali na ovaj kanal, pravo vrijeme je to da uradite sada i tako podržite moj daljnji rad. I ne zaboravite da uključite zvonce kako bi pravovremeno dobijali obavještenja o novim videima. Hvala vam svima! Osoba može ostaviti svoje fizičko tijelo u astralnom tijelu kada fizičko tijelo počiva u snu, a duh, duša osobe obučena u astros ulazi u astralni svijet. Iako astrozom može putovati na velike udaljenosti od fizičkog tijela, uvijek postoji fluidna veza između njih, preko koje astrozom održava vitalnost i funkcioniranje tjelesnih organa.
Kada se ova veza prekine, dolazi do fizičke smrti. Izlaskom iz astrozoma osoba može biti bez svijesti tokom spavanja, lihargije ili hipnogogičkog sna. Nakon buđenja osoba se ne sjeća ničega o svojoj komunikaciji sa astralnim svijetom ili zadržava nejasne utiske u obliku snova. U običnom snu astro se gotovo ne udaljava od svog tijela, zbog čega osoba nije izložena opasnosti koja može nastati svjesnim izlaskom iz astrala. Sa svjesnim izlaskom u astral, duh osobe izlazi svojom slobodnom voljom, koristeći pažnju svog svjesnog uma na smislenom izlazu i daje izvještaj onome što je vidio u astralu. U somnambulizmu osoba pod utjecajem sugestije također može da napusti tijelo i u ovome trenutku hipnotizer podređuje privremeno napušteno fizičko tijelo svojoj volji i manipuliše njime, primoravajući ga da slijedi njegove komande. Svjestan izlazak može biti siguran, a nesvjestan pod sugestijom može biti opasan. Svjesnim ulaskom u astrozom osoba kontroliše astrozom i može se transportovati bilo gdje. Međutim, izlaz u ovom slučaju nosi mnoge opasnosti za osobu. Astrozom predstavlja zgusnutu astralnu materiju i osjetljiv je na sve dodire i udarce, posebno na oštre metalne predmete koji imaju sposobnost pražnjenja astrala. Rane na vitalnim dijelovima astrozoma mu donosi smrt. U astralu postoji masa larvi kao i elementora koji žele da produže i materializuju svoje postojanje. Mogu koristiti uklanjanje duše iz tijela i ulazak u tjelesnu ljusku. Postoje tri mogućnosti. Duša u astrozomu, osjećajući da joj tijelo stegnuto, počinje da se bori. Ako uspije izbaciti larvu, osoba će se vratiti u normalu. Inače, larva ostaje u tijelu nakon povratka duše. Tada je to ludilo isprekidano bljeskovima inspiracije ili posjedovanja. Ili duša potpuno napušta svoje tijelo, a larva ostaje suvereni gospodar. Onda je ovo potpuno sranje i ludilo. Također karakter larve objašnjava razne manije, ludila, opsesije i idiotizma. To je zato što u takvim trenucima dolazi do spontanog izlaska iz astrozoma, a ljudski um koji je teško oštećen ne dozvoljava larvama da preuzmu tijelo. Sa svjesnim izlaskom iz astrozoma potrebna je duga i posebna obuka, a čak i tada astrozom možda neće htjeti raditi sa osobom. Osoba ima dva načina komunikacije sa astralnim svijetom. Ljudsko biće može čak kontaktirati astralni svijet preko organa svog astrozoma. Stanovnici astralnog svijeta mogu se materializirati i postati dostupni osjetilima fizičkog tijela. Kada je osoba odvučena od fizičkog svijeta,
može vidjeti fenomene astralnog svijeta, pasivna mašta. Aktivna mašta, osoba sama stvara slike u astralu, a pasivno shvaća već postojeće astralne slike. Vidimo primjere vizije astralnog svijeta u snu, telepatiji, magijskoj hipnozi i vidovitosti. Bezobličnost, užas, noćne more snova objašnjavaju se činjenicom da osoba vidi larvu u astralu dok spava. Uz vidovitost i hipnozu osoba je u stanju da čita ili vidi događaje na 1000 kilometara. U ovom slučaju on također vidi kroz transmonadu astralni otisak osobe. Vidovnjaci su također u stanju da vide nečiju auru ili otisak u astralu svih njenih misli i želja. Životinje su veoma osjetljive na astralni svijet. Seljani su pogodniji od urbanih. U komunikaciji sa astralnim svijetom uvijek djeluje već poznati zakon duhovne simpatije i antipatije. Stoga svi okultisti postavljaju jedan od uslova u vezu sa astralnim svijetom: molitvu, meditaciju, pročišćenje srca i misli koje uzdižu dušu. Ako vam je se svidio ovaj video, pritisnite like. Ne radi mene, ne skupljam lajke, nego da bi ovaj video dospio do više ljudi. Hvala svima i veliki pozdrav!